Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu podcasta Parabellum. Danas analiziramo operaciju koja nadilazi obično piromanstvo. Govorimo o koordiniranom udaru na nacionalnu sigurnost Republike Hrvatske. U danima oko velikoga katoličkog blagdana Velike Gospe, kada je cijela obala bila prepuna hodočasnika, turista i domaćih vjernika, policija je nakon brze dojave građana u okolici Benkovca uhitila 4 osobe. Naime, riječ je o trojici hrvatskih državljana srpske nacionalnosti u dobi od 42, 45 i 46 godina, te 30-godišnjoj poljskoj državljanki. Ova skupina sumnjiči se za namjerno podmetanje požara na čak 10 lokacija. Gorilo je svugdje, od Zadarskoga Biloga Briga preko Zemunika, Škabrnje, Galovca pa sve do Benkovca. Slučaj je preuzeo USKOK pod sumnjom na terorizam. Postoji ta mogućnost. Dakle, u članku 97 stavak 1 točka 7 postoji, pa se govori o požaru, produčenju požara radi terorizma. Sad ćemo utvrditi ima li motiva za to. Jesu li počinitelji postupali s takvim motivima? Ono što ovu priču potpuno izmješta iz sfere pukoga vandalizma jest arsenal pronađen kod njih, ali i neobičan sastav ove grupe. Policija je oduzela poluautomatsku pušku sa 44 komada streljiva, borbeni pištolj i više mobilnih uređaja. Danas toga postavljamo ključno pitanje: kako ilegalno naoružanje i uloga strane državljanke dokazuju da imamo posla s organiziranom hibridnom terorističkom ćelijom. Terorizam nije samo nanošenje štete, to je namjerno nasilno djelovanje s ciljem ozbiljnog zastrašivanja stanovništva, destabilizacije ili uništavanja temeljnih političkih, ustavnih, ekonomskih, to se radi o turizmu ili društvenih struktura države. Ključni elementi terorizma su politički ili ideološki motivi s ciljem širenja straha te slabljenja Hrvatske države. U modernom asimetričnom ratovanju terorističke ćelije koriste hibridne metode poput podmetanja požara kako bi izazvale kolaps sustava, a u svoje redove sve češće regrutiraju strane državljanke ili državljane kako bi prikrili tragove i otežali rad obavještajnim službama. Podmetanje požara na 10 strateških lokacija paralelno sa kataklizmom u Omišu predstavlja koordinirani čin terorizma s ciljem namjernog razvlačenja vatrogasnih obrambenih snaga. Pronađeno ilegalno vojno naoružanje i aktivno sudjelovanje strane državljanke krunski su dokaz da ovdje nije riječ o slučajnim piromanima, kako se to često navodi u medijima, nego o logistički opremljenoj međunarodnoj operativnoj ćeliji ustrojenoj po principima hibridnog ratovanja. Zašto to tvrdim? Razbijemo prvo mit o piromanima. Piroman je osoba s kompulzivnim poremećajem kontrole impulsa. On djeluje sam, kaotično i bez plana. Piromani kod sebe nemaju vojnu poluautomatsku pušku niti pištolje sa streljivom. To je naoružanje u stanu služilo za osiguranje ove operacije, za eliminaciju svjedoka ili kao sredstvo za sljedeću fazu novih napada. Više pronađenih mobilnih uređaja jasno ukazuje na uspostavljeni komunikacijski lanac kako bi se akcije paljenja sinhronizirale. No pogledajmo sada ključni sigurnosni fenomen ovog slučaja, uhićenu 30-godišnju Poljakinju. Što je ona radila u automobilu s trojicom muškaraca koji su palili vatru na 10 lokacija po Zadarskom zaleđu? Službeno obrazloženje osumnjičenih je da je bila djevojka jednog od napadača. U modernoj doktrini nacionalne sigurnosti angažman stranih državljana u lokalnim sabotažama ima duboku taktičku svrhu i predstavlja prepoznatljiv potpis stranih obavještajnih ili radikalnih mreža kao dio kamuflaže i operativni paravan. Automobil u kom se nalazi strana državljanka, pogotovo u jeku turističke sezone oko Velike Gospe, policijskim patrolama izgleda kao uobičajena skupina turista. To im omogućuje nesmetano izviđanje i kretanje prema lokacijama koje planiraju napasti bez privlačenja previše sumnji. Strani državljani često služe i kao operateri za kriptiranu komunikaciju. Oni unose mobilne uređaje i SIM kartice kupljene u inozemstvu ili ovdje domaće službe teže prate i nadziru. Kada obavještajne službe analiziraju potencijalne ugroze u osjetljivim područjima, poput Benkovca ili Škabrnje, oni primarno motre na lokalne ekstremističke skupine sa političkim motivima, o kojima već dovoljno znamo. Ubacivanjem strane državljanke u ćeliju razbija se tipični profil sumnjivca. To drastično usporava ranu detekciju i aktiviranje mehanizama u obrambenom sustavu sigurnosti. Ova kombinacija lokalnog logističkog pokrivanja i vanjskog elementa dokazuje da se radi o naprednoj, asimetričnoj terorističkoj ćeliji. Dok je ova naoružana grupa rasteza vatrogasne resurse u Zadru, u Omišu je buknuo katastrofalan požar.
Zbog stvorenog pritiska i nužnosti branjenja desetina požarišta odjednom vatrogasne snage fizički nisu mogle na vrijeme stići svugdje. Ishod, izgorile su 1000 hektara, deseci su ozlijeđenih i ono najgore, izgubljen je ljudski život i puno je teško ozlijeđenih. Kada povežemo sve ovo, organizaciju, napade na 10 lokacija u Zadru, tajming sinhroniziran sa blagdanom Velike Gospe, posjedovanje ilegalnog vojnog naoružanja, ulogu strane državljanke kao operativnog paravana, te posljedniči kolaps obrambenih linija u Omišu koji je rezultirao gubitkom ljudskog života, sve je više nego jasno. Ovdje je riječ o klasičnom obliku asimetričnog terorizma. Paljenje požara u Hrvatskoj predugo se u javnosti tretiralo kroz prizmu bolesnih pojedinaca. Ilegalno oružje i međunarodni sustav ove ćelije su praktično neoboriv dokaz. Ovo je bio koordinirani udar na resurse sigurnosti i živote naših građana i turista. Pravosudni aparat treba nakon istrage počinitelje procesuirati prema odredbama zakona o terorizmu. Što vi mislite o ovome? Ukazuje li uloga strane državljanke na to da su konci ove sabotaže možda povučeni izvan granice Hrvatske? Ostavite komentar ispod videozapisa. Hvala vam što ste gledali Parabellum. Ostanite budni, ostanite odgovorni. Pozdravljam vas do sljedećega videa.